Tako da ovdje, kad neko kokošara, za mene su to kokošari ti počinitelji. Kad ti kokošar, ovaj mu lupi s nogom, ovaj se usplahiri, kamere se upale i on propjeva cijelu priču, samo dok tiđe van. Ma ubi me, zakolji me! Ne idem, neću ti reći ni riječ. Neću ti reći ni riječ. A najopasnije, kako vele starijski kriminalci, vele, kad policija neće razgovarati s tobom, jer onda sve znaju. Ne trebaš ništa. I kaže, nepisano policijsko pravilo je da cinkeri dobivaju više zatvora nego počinitelji. To je ono. Je, je. A ne, on se spavljuje, propijeva samo da ide van. Ma šta ću van, zatvorio me, ali ti neću ništa reći. Ništa. Recimo, to se razmišlja kriminalaca. Čvrstine kriminalnog milija. I zašto opstavite dugo te tradicionalne kriminalne organizacije? Zašto? Evo zbog toga. I Jakuza, i Trijade, i mafija. Cosa Nostra, Ndrangheta. I dobro, sad oni su pa podijeljeni, to sve, da ne idemo u širinu. Kamora, da. Kamora, ili to je. Ali, kad govorimo o kriminalnim organizacijama, iz mog iskustva, iz kontakata s kolegama, iz strani, pogotovo iz talijanske policije ovoga, i još nekih jakih službi, u kriminalnom miljeu ipak je mafija je pojam koja godinama je pojam. Pojam je i ima snagu koju poštivaju i meksički karteli i Kolumbi, poštivat će. Pustimo filmove, šta da ono nije bilo. Kad se pojavi mafija, prezentant mafije, neće se više Meksikanac miješati. Neće on reći. Oni tajne sastanke kad ima i kad dođe. Kad dođu prezentanti mafije, bilo kojeg segmenta, to će biti tako. I tako je. I nema onda diskusije da bude, sad budu veliki Meksikanci neke napravili. Friška figa bi rekli, pri nama, jel da? Znaju gdje im je mjesto. Znaju gdje im je mjesto.